najključnijeg tjedna u povijesti Hrvatskog sabora. Što mislite koji je pobjednik, koji je poražen u ovom tjednu? Dakle, koja je poražena je saborska procedura. Procedura je temelj demokracije. Nažalost, ona je bila pogažena. Bio je pogažen poslovnik na način na koji se to nikada nije dogodilo. A i to bio je pogažen od strane nositelja izvršne vlasti, dakle premijera koji je preskočio 4 zastupnika koji su bila prijavljena i evidentirana na semaforu prije njega. Takav način ponašanja u parlamentu apsolutno je nedostojan bilo kojeg čelnika izvršne vlasti, kamoli premijera, jer izvršna vlast kada dolazi u parlament dolazi kao gost i izvršna vlast je tako odgovara parlamentu, a ne obratno. Dakle, to je sve zajedno bilo izrazito po meni ponašanje koje je bilo neprimjereno i onda opozicija, nakon što je već opetovano bila ponižavana od strane premijera, ovaj puta reagirala na način da neće dozvoliti da joj se kontinuirano ili oduzima mogućnost govora, mogućnost izražavanja stajališta zbog kojih smo ovdje i zbog kojih smo plaćeni da radimo i ponižavanje koje je zaista nedostojno bilo kojeg parlamenta.